Hvaljen Isus i Marija, dragi hodočasnici. Evo nas 7. dan na hodočašću, na Marijanskom zavjetu. Mi smo grupa, ja sam velečasni Jeronim Jogić i u grupi sam koja je krenula sa Prevlake do Međugorja. Nalazimo se na jednoj lokaciji, tu je naime postavljen spomenik poginulim braniteljima, jedno predivno mjesto s kojeg puca pogled na Malostonski zaljev, zaljev Školjki između ostalog, a zove se Vjetreni mlin. Danas je blagdan Svete Klare, djevice i redovnice koja je živila duh, da tako kažem, Svetoga Franje, vršeći u redovničkom životu zavjet siromaštva i čistoće. Mi na Marijanskom zavjetu ove dane pokušavamo, nastojimo, trudimo se uz asistenciju naše nebeske majke proživljavati otajstvo vjere, hodočasteći, žrtvujući se, moleći, pokušavamo nasljedovati nju u poniznosti i kako je ona bila otvorena Bogu dragom. Sjetimo se onog njenog veliča: duša moja Gospodina, što pogleda na neznatnost moju, što silne zbazi s prijestolja, uzvisi neznatne, glade napuni dobrima, bogate otpusti prazne. Evo i mi nju koja je puna milosti pokušavamo nasljedovati, izmoliti od nje milost, zavjetujući joj se za domovinu, za potrebe ne samo domovine u granicama današnje Republike Hrvatske, mislimo i naš narod u Bosni i Hercegovini i cijelu našu dijasporu diljem svijeta koja nije mala. Želimo ovim hodočašćenjem posvijestiti sebi i cijeloj domovini, cijelom našem katoličkom narodu da smo mi ovdje na zemlji, kako je Gospa rekla u Međugorju: draga djeco, samo ste hodočasnici. Želimo da posvijestimo si da je cijeli naš život u stvari jedno hodočašće. Rađamo se Božjom milošću, a Božja milost je također dar vječnog života. I nastojimo putujući, hodočašteći, zadobiti život u punini. Slušamo u Evanđelju danas kako Isus kaže: budemo li kao djeca, pripada nam kraljevstvo nebesko. A mi znamo da su djeca jednostavna, bezazlena. Isus kaže: pustite takve k meni. Djeca su otvorena za novost. Mi smo pozvani da hodimo u novosti života, kako je to živjela Sveta Klara. Sjećam se da sam bio jednom u njemačkoj pokrajini Tiringen, u gradu Eisenachu, i tamo sam u jednom dvorcu tadašnjega njemačkoga, odnosno pruskoga kralja vidio u jednoj tipično protestantskoj pokrajini i sredini. U tvom dvorcu sam naišao na katoličku kapelicu, a posvećena je Svetoj Elizabeti Ugarskoj. Sveta Elizabeta, nadahnuta duhom Svetog Franje, živjela je, premda je obnašala kraljevsku čast, kraljeva žena je, ipak je živjela siromaštvo. Živjela je iznutra, izvana duh siromaštva. Pa evo, to mi je bio jedan divan primjer kako evo svaka staleška dužnost, čovjek što god činio i radio, može vršiti Božju volju, bez obzira koja to pozicija bila. Neka nam dragi Bog po zagovoru naše nebeske majke uistinu u tome pomogne, da budemo posude
Božje milosti. A Gospa je bila posuda jer je poslušala anđela, jer je poslušala glasnika Božjega. Rekla je Fiat, neka mi bude po tvojoj riječi. Čujemo danas u knjizi proroka Ezekijela, Bog govori proroku, progutaj tu knjigu, i tu knjigu, to jest tu riječ. I ta riječ postaje u utrobi prorokovoj jedna slast, slatkoća. Pa evo to želim uistinu, braćo i sestre, gledajući ljepotu zemaljsku naše domovine, koja je u stvari čarobna, i ako baš hoćete, počašćen sam da koračam putevima naših branitelja koji su, da samo vidite na ovim mjestima koja prolazimo, svaki malo je spomenik, ploča gdje je neki od naših branitelja položio svoj život. Na jednom između ostaloga piše, ja sam zaljubljen, moja ljubav je Hrvatska. Naime, taj branitelj, evo žao mi je što nisam zapamtio, mnogi su koji su položili živote, mnogi su ti spomenici, pa nisam zapamtio ime toga branitelja. Gore je negdje iz kontinentalne Hrvatske, sa sjevera Hrvatske. Uistinu, gledajući ljepotu zemaljsku, a onda osjećajući u srcu, u duši svojoj ljepotu otajstva naše vjere, ni mi ne možemo drugačije, jer smo Marijina djeca, jer smo Isusovom krvlju spašeni. Ni mi ne možemo drugačije reći nego ona, neka bude kako Bog želi. Neka to moje siromaštvo bude ispunjeno bogatstvom Božjim. Dakle, kaže Gospodin proroku Ezekijelu, idi sada kad si primio riječ, kad ti je riječ srce obradovala i dušu ispunila, odi, reci mome narodu da prestanu sa bezakonjem i tako dalje. Počašćeni su da sam ja njihov Bog. Neka žive kao djeca svjetla. Bog nam, braćo i sestre, nije obećao ovdje na zemlji život lagan, nego trnovit. Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Ali Gospodin nam je obećao svoju blizinu, svoju zaštitu, svjetlo svoje, snagu duha svoga, riječ istine. I zato je ovaj prorok, primajući ovu riječ, ohrabren i osnažen. Evo, svi vi koji hodočastite ovih dana i svi vi koji nas pratite svojim molitvama dok molimo jedni za druge, svi vi koji ćete možda, koji odlazite na stranice Marijanskog zavjeta pa slušate i čitate ono što se tamo postavlja, neka nas ovo naše zajedničko djelo u duhu ujedini. I kao što kaže pjesma Marka Ferkovića Thompsona, ne boj se, sine, ni vjetra, ni zime, ni vala što se pjeni, nek te prati vjera i koraci njeni. Eto, nijedna situacija, tamo ste mnoge nakane pisali, pa vas potičem, šaljite nam vaše nakane i molite za nakane domovine ovdje i u iseljeništvu, da naš narod uistinu doživi jednu duhovnu promjenu, da naš narod obnovi sila i snaga Duha Svetoga po zagovoru naše nebeske majke. I kako kaže jedan svetac, kušnje i poteškoće su prolazne, a vječnost i zajedništvo s Bogom ne prestaju. I onima koji Boga ljube, sve se okreće na dobro.
Evo, braćo i sestre, s tih par riječi dok puše vjetar i dok zrikavci se glasaju, ja vas pozdravljam sa ovog divnog mjesta i želim vam Božji blagoslov, želim vam rast u istini, u milosti, hrabro samo. Isus će reći učenicima, ne bojte se, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Evo, neka to što ispovijedamo ustima postane dio naših duša, naše svakodnevice i tako blagoslovljeni da budemo radost i blagoslov jedni drugima i da budemo znak i ovima tolikim turistima koji dolaze u našu zemlju, a i da naša domovina u svijetu bude prepoznata kao ona koja pripada Bogu i da taj apostolski žar bude svjedočanstvo na spasenje našim sunarodnjacima i svima onima kojima nas Bog šalje. Eto, neka vas blagoslovi Bog i neka vas štiti i prati zagovor naše ljubljene nebeske majke, kraljice Hrvata, blažene djevice Marije. Amen.